ovo je ključna tema u hrvatskom političkom prostoru. Mi imamo ključ kako se to rješava, ključ Hrvatske. Dobrodošli na našu tiskovnu konferenciju. Ustavni sud Republike Hrvatske još 2010. godine predao je Hrvatskom saboru jedan podnesak u kojem upozorava na nezakonitost i nelegalnost parlamentarnih izbora. Sa stavom da nije zajamčena jednaka težina glasa svim biračima u Republici Hrvatskoj. Javni je dokument kao da ovdje prođeće postigao. I da kao takav izborni sustav u Hrvatskoj nije u skladu sa Ustavom i zakonom. To bi de facto značilo da su posljednja četiri izborna ciklusa nelegalna, da je i ova vlada Republike Hrvatske nelegalna. To je rekao Ustavni sud. Naime, Zakon o izboru zastupnika u Hrvatski sabor predviđa, odnosno propisuje, da razlika u broju birača po izbornim jedinicama ne smije odstupati više od plus minus 5% u odnosu na prosječan broj. Od početka nijedni izbori nisu održani u skladu sa tim, sa tom odredbom zakona, a s vremenom je situacija sve gora i gora. Osim navedene nezakonitosti, postoji još jedna. U istom zakonu propisano je da se mora voditi, pri određivanju izbornih jedinica, da se mora voditi računa o zakonom definiranim granicama županija, gradova i općina. Od 10 izbornih jedinica u Republici Hrvatskoj, samo 3 izborne jedinice poštuju odredbu zakona. Ostalih 7 i više. I sve te informacije Hrvatski sabor ima već 12 godina, da citiram Ustavni sud, sa zaključkom: na predstojećim izborima 2011. godine za zastupnike u Hrvatski sabor međusobna odstupanja u broju birača mogla bi postati neprihvatljiva s ustavno-pravnog aspekta, te je zahtijevao Ustavni sud neodložnu potrebu izmjena, odnosno dopunu navedenog zakona. U znanstvenom radu kojeg je napisao autor postojećih izbornih jedinica, po njegovom vlastitom priznanju, profesor Stjepan Šterc, navedeno je, također imamo ovdje i taj rad, možete ga postaviti, da je na izborima 2015. i 2016. godine taj nesrazmjer dosegao čak 15%. A prema popisu stanovništva iz 2021. godine, projekcije su da bi u izborima koji bi se mogli održati za mjesec dana ili za godinu dana, ili na sljedećim izborima, taj nesrazmjer mogao biti čak do 25%.